Dobar dan, dragi učenici. Temu Mali princ otvaramo s prvom video lekcijom. Priprema za čitanje Maloga princa. Zovem se Marija Roško i danas ćemo se družiti s Malim princem. Odgojno-obrazovni ishodi. Učenik planira čitanje dijela Mali princ. Prepoznaje glavne ideje tijekom čitanja. Uočava i izdvaja ključne riječi, sažima nove informacije i ideje. Pribor za današnju lekciju. Olovka, bilježnica, laptop ili pametni telefon s pristupom internetu. Video zapis možete zaustaviti, riješiti zadatak, ponovno poslušati sadržaje, prepisati ili što je potrebno, a zatim nastaviti. Što mislite? Što znače rečenice? Samo se srcem dobro vidi. Bitno je očima nevidljivo. Zagledajmo se u sebe i otkrićemo dubinu značenja ovih rečenica. Ispišćeve posvete. Molim djecu da mi oproste što sam ovu knjigu posvetio odrasloj osobi. Imam ozbiljnu ispriku. Ta odrasla osoba je najbolji prijatelj kojega imam na svijetu. Imam i još jednu ispriku. Ta odrasla osoba može razumjeti sve, čak i knjige za djecu. Ispravljam, dakle, svoju posvetu. Leonu Vertu, kad je bio mali dječak. Tko je Mali princ? Sigurno ste se do sad susreli slikom Maloga princa, neobična dječaka koji stoji na planeti. Lik toga dječaka pojavljuje se u različitim inačicama na mnogim mjestima, u različitim umjetnostima, u modi, animiranome filmu, po spomenarima, u omiljenim posvetama. Šapućemo njegove riječi, njegove rečenice. Promotrite fotografije akvarela, koje je autor, naš pisac, sam naslikao i koje je zajedno s rukopisom romana uručio u papirnatoj vrećici svojoj prijateljici Sylvie Hamilton. Uz riječi, ja bih vam želio dati nešto divno, ali to je sve što imam. Nakon čega je otputovao u Alžir kao vojni pilot slobodnog francuskog ratnog zrakoplovstva. Pripremite se za čitanje. Čitajte pozorno i redovito. Uzmite svaki dan knjigu, bar jedan ulomak. Bilježite citate. Slušajte i gledajte naše video lekcije u nastavku. Tijekom čitanja razgovarajte s prijateljima o pročitanome. Objavljujte na Padletu svoje odgovore na zadana pitanja. Čitajte s razumijevanjem, uživajte u čitanju. I naravno, nakon svakog pročitanog dijela teksta, rješavajte zadatke u digitalnom alatu. U predgovoru romana na mrežnoj stranici e-lektire doktorica Dijana Zalar napisala je sljedeći tekst. Pažljivo pročitajte tekst i zabilježite ključne riječi. Da bismo razumjeli koliko je knjiga Mali princ bila nova u slijedu velikih fantastičnih priča do Drugog svjetskog rata. Treba odmah reći da su do njegove pojave pisci fantastičnih priča imali običaj počinjati svoja djela u realnome svijetu, a potom bi se iznenada likovi našli u nekom zamišljenom fantastičnom svijetu. Na kraju bi obično slijedio povratak u realnost. Vaše bilješke pomoći će vam u rješavanju zadataka u igri Escape Room, koju smo pripremili za vas. Koja se dva svijeta izmjenjuju? Kojim redoslijedom? Što je obično na kraju? Uzmimo u obzir samo nekoliko proslavljenih fantastičnih priča u Alisi u zemlji čudesa. Mala Alisa se nalazi na izletu sa svojom sestrom i sjedi na travnjaku. Kad otrči bijeli zec i odvede je u svoju rupu. Tada počinju nevjerojatne pustolovine.
U priči o čarobnjaku iz Oza, Dorothy će se naći usred tornada koji napadne njen zavičaj u Kansasu, da bi zajedno sa svojom kućom sletjela u čarobnu zemlju gdje vladaju vještice. Majstor Geppetto izrađuje svoga lutka Pinokija u posve realističnoj radionici i u posve realističnom gradiću, dok njegova cjepanica ne progovori. Pažljivo pročitajte tekst i zabilježite ključne riječi. Vaše bilješke su jako važne za nastavak našega rada. Koje tri fantastične priče možemo povezati s Malim princem? Svo troje, i Alisa, i Dorothy, i Pinokio, na kraju svojih priča vraćaju se u realnost. Alisa se budi na livadi gdje je zaspala. Dorothy u Kansasu među članovima svoje obitelji, koje sad gleda drugačijim očima. Pinokio postaje pravi pravcati dječak i tako završava njegova fantastična pustolovina. Kao što vidimo, uvijek je poredak. Realnost, fantastično, realnost. Uvijek se likovi vraćaju u naš svijet, obnovljeni ili na neki način darivani u izmišljenim svijetovima. Pažljivo ste čitali tekst, bilježili ste ključne riječi, te postavljanjem pitanja vođeni ste kroz tekst. Provjerite svoje bilješke. S knjigom Antonoana de Saint-Exupéry-a nije tako. Njegov dječak stanuje na steroidu B612. Da bi otpočeo putovanja na druge planete i tek na kraju toga putovanja dospio na planetu Zemlju. Na njoj se odvija nekoliko sudbonosnih događaja, koji uvjere maloga princa da se svakako mora vratiti svojoj ruži. Tako on pristaje na to da ga ugrize zmija, jer je to jedini način da se vrati kući, na svoj asteroid. Ako uzmemo u obzir da je pisac izmislio život na asteroidu, onda ćemo lako zamijetiti da je poredak u ovome dijelu posve obrnut nego u prethodno razmatranima. Najprije se radnja događa u fantastičnom svijetu, potom u Sahari na Zemlji, a onda završava dječakovim povratkom u fantastični svijet. Bilježite, molim vas, ključne riječi. Sve će vam to trebati u igri. Evo nas nakon uvodnoga dijela o romanu. Usredotočimo se sada na čitanje prvog poglavlja romana. Ne zaboravite bilježiti ključne riječi. Kada mi je bilo 6 godina, vidio sam jednom veličanstvenu sliku u knjizi o prašumi, koja se zvala Istinite priče. Prikazivala je udava kako guta neku zvjerku. Evo kopije tog crteža. U knjizi je pisalo: udavi gutaju svoj plijen cijeli cijelcat, bez žvakanja. Nakon toga se više ne mogu maknuti, pa spavaju 6 mjeseci dok ga ne probave. Zatim sam mnogo razmišljao o prašunskim pustolovinama, pa sam i sam uspio drvenom bojicom nacrtati svoj prvi crtež. Moj crtež broj 1 izgledao je ovako. Tijekom mog čitanja nadam se da ne zaboravljate bilježiti riječi u bilježnicu. Što vidite na crtežu? Slobodno i zaustavljajte video te pročitajte još jednom svojim tempom. Te zapisujte ključne riječi. Pokazao sam svoje remek djelo nekim odraslim osobama i upitao ih boje li se mojega crteža. One su mi odgovorile: zašto bismo se bojale šešira? Moj crtež nije prikazivao šešir. Prikazivao je udava
koji probavlja slona. Zatim sam nacrtao udava iznutra, kako bi odrasle osobe mogle razumjeti. Njima uvijek trebaju objašnjenja. Moj crtež broj 2 bio je ovakav. Kako tumačite ideju sviđenjem crteža? Zašto odrasli uvijek trebaju objašnjenja, a onako uvijek vide onako kako oni žele? Zašto? Odrasle su mi osobe savjetovale da se ostavim crtanja udava, otvorenih i zatvorenih, i da se radije pozabavim zemljopisom, povješću, računanjem i gramatikom. Tako sam u dobi od 6 godina odustao od sjajne slikarske karijere. Obeshrabrio me neuspjeh mojega crteža broj 1 i mojega crteža broj 2. Odrasle osobe nikada ništa ne razumiju same. I djeci je naporno što im moraju stalno nešto tumačiti. Bilježite li ključne riječi u bilježnicu? Pogledajmo još jednom tekst. Zašto je djeci naporno stalno nešto tumačiti odraslima? Ima li to uopće smisla? Svaćaju li? Pa, i ne baš. Morao sam dakle izabrati neko drugo zanimanje, pa sam naučio upravljati zrakoplovom. Letio sam svijetom posvuda pomalo. I zemljopis mi je, istina, mnogo pomogao. Znao sam na prvi pogled razlikovati Kinu od Arizone. To je vrlo korisno ako čovjek zaluta noću. Bilježite li u bilježnicu? Zašto je morao prestati baviti se slikanjem? Zato što nije bio talentiran ili... Promislite. I tako sam se u životu susretao s brojnim ozbiljnim ljudima. Često sam živio s odraslim osobama. Vidio sam ih sasvim izbliza. To baš i nije popravilo moje mišljenje o njima. Bilježite i dalje ključne riječi u bilježnicu. Kad bih među njima susreo nekoga tko bi mi se učinio malo bistrim, učinio bih pokus pomoću svojega crteža broj 1, koji sam sačuvao zauvijek. Želio sam znati ima li taj čovjek pravoga razumijevanja. No svi su mi uvijek odgovarali, to je šešir. Nakon toga nisam im govorio ni o udavima, ni o prašumama, ni o zvijezdama. Spuštao bih se na njihovu razinu. Govorio o bridžu, o golfu, o politici i o kravatama. Odrasli je čovjek bio vrlo zadovoljan što je upoznao nekoga toliko razumnog. Bilježite i dalje u bilježnicu. Zašto ipak ponekad pisac testirao svojim crtežima odrasle? Je li odgovor to je šešir ispunio piševa očekivanja? Primjećujete li ipak postojanje piščeve nade? Čemu se nada? A kako je svaki pokušaj testiranja završavao? Tko se mijenjao? A što je ostajalo nepromijenjeno? Što vas očekuje? Prekrasno čitalačko putovanje u društvu Maloga princa uz video lekcije kojima pratimo vaše čitanje. Ova lekcija je samo uvod u niz lekcija koje će se družiti s Malim princem. Ova priča ponekad djeluje kao piščev nedosanjani san koji doziva čitateljicu ili čitatelja da ga nastavi. Da sama ili sam razmisli o svome životu i zaokruži ga onime što mu je najvažnije, što ga čini sretnim i ispunjenim,
Na taj način pisac nije uzalud napisao Maloga princa i nije uzalud odletio na svoje posljednje putovanje koje je završilo tragično. Riječi su naše doktorice Dijane Zalar. Pitanje za vas. O vama. Jedno retoričko. Zapitajte se koliko sam motiviran za čitanje romana. A svoje raspoloženje i motivaciju za daljnje druženje s Malim princem prikažite palcem gore, palcem dolje ili ste još uvijek neodlučni. Vi znate da se ja nadam palcu gore. I na kraju, razmislite o svemu što ste danas čuli i zapišite tri pitanja na koja biste htjeli dobiti odgovor tijekom sljedećih poglavlja romana. Vratite se nakon što pročitate roman u cijelosti na ta pitanja i provjerite jeste li dobili svoje odgovore. Promislite zašto možda na neko pitanje ipak niste dobili odgovor. Vaša pitanja objavite na Padletu. Ovdje imate poveznice. Ona mala točkica koja je pala s neba. Ta mala točkica je Mali princ. On je meni došao u san. Ima moći, ako puno razmišljaš o njemu i misliš o njemu, dođe u san. I u sljedećoj video lekciji nastavljamo se družiti s Malim princem i iščitavati poglavlje po poglavlje o toj maloj točkici. Nastavljate s učiteljicom Matildom, koja će vam Maloga princa svojim lutkarskim umijećem predivno živjeti glasom i likom, jer mašta nema kraja. Zahvaljujem vam na ugodnom druženju. S Malim princem nikada nije dosadno. Uistinu, želim vam da kao i ja nastavite družiti se s Malim princem. Jer bitno je očima nevidljivo. Pozdravljam vas do sljedećeg sata hrvatskog jezika.